Umjesto školskog zvona i dobrodošlice, štrajk upozorenja. Na ovaj korak sindikat prosvjete se odlučio kako bi upozorili nadležne na probleme koje treba hitno riješiti. Ukazali su da štrajk ne nanosi štetu, ali i upozorili da na raspolaganju imaju više opcija, među kojima i generalni štrajk koji ide na štetu i zaposlenima i državi. A problemi sa kojima se suočavaju su brojni. Da se vrati ugled obrazovnog sistema na dostojanstven nivo, znači na nivo dostojanstven svakog nastavnika, dalje da se obezbijedi zaštita zaposlenih na radu, zaštita nastavnika od svakog vida nasilja, također da se reguliše prevoz, odnosno isplata prevoza za putnike koji putuju. Što je najvažnije i ono sa čime se i danas borimo je da se vrati ustavno pravo na štrajk svakom prosvjetnom radniku. Zahtjeve i probleme prepoznaju i u prosvjetnoj zajednici, ali ukazuju da još nisu dobili odgovor imaju li prosvjetni radnici pravo na štrajk. To jesu zahtjevi koji imaju svoj osnov i zaista treba i da se ispune i na koje smo mi od prije apelovali, ali interesantno nismo od sindikata imali neku podršku. Evo sad su oni to pokrenuli, to uopšte nije problem, takve stvari treba podržati. Ono što jeste problem i što nikako da dobijemo odgovori, ako smo postavljali i lično i u medijima pitanje, da li imamo pravo na štrajk, jer vidjet ćete među tim zahtjevima čak stoji da traže pravo na štrajk. Leković ističe i da problem imaju i sa nadležnima koji prilikom donošenja odluka ne uvažavaju prosvjetne radnike koji su ključni u procesu razvoja jednog društva. Na značaj nastavnika i profesora ukazuju i u udruženju roditelji. Oni su praktično od tih najranijih godina naše djece uključeni vrlo značajno u jedan veliki dio njihovog i rasta i razvoja odrastanja i naravno da je upravo zbog toga ta njihova uloga izuzetno važna. Ukoliko nema te vrste poštovanja, nema komunikacije i nema saradnje, a uz sve to postoji i ova neka vrsta pritiska na njih, naravno da se šalje loša poruka i mladima, ali i nama. Osim konkretnih mjera nadležnih, ističe Mihajlović, potrebno je i da prosvjetni radnici autoritetom i profesionalnošću sami doprinesu poboljšanju svog položaja. Problemi prosvjetnih radnika su brojni i za njihovo rješavanje potrebna je sistemska posvećenost. Međutim, iz prosvjetne zajednice i udruženja roditelji kažu da ih je moguće riješiti, ali da je za to potrebna politička volja. Prvi korak k tome, kako su kazali, bio bi da ministar prosvjete bude osoba koja nije dio ni jedne političke partije. Željka Zvicer, Al Jazeera, Podgorica.